Evo ovdje su naša braća. Ovo je naš opet žuri, ali... A nema peke. Sedmišiće, šta ćete vi za obje danas? Mi ćemo danas trešnje, a onda u krmlje. Tomislave, što vi imate reći za Hrvatsku televiziju? Ništa pametno. Ovdje su ovi naša braća. Trešnje. Ovi seljaci ovdje nešto veselko. Šta ti imaš reći? Seljaci čupaju trešnje. Nu. On boje došle, sve trešnje. Šta ćemo, nećemo čekat Pavelića kakvu. Ova nije upisa. Bravo, stavarici, veliki. To je dobro. Evo naš veselko je samo oduševljen. Domaća, ali alkoholom ne smijemo. Izgrađena od Lozovača i odabranog Belebiškog. Ovo je naš Badija, on financira ovaj put danas. On jedva čeka da istrese keću. Evo ti pitanja. Naše financije mogućnosti su spravne. A ovo je Tome naš koji nema ništa kaže pametno reći. A ovo je moja malenkost, a evo i mene ovdje na ovom predivnom mjestu koje je čudesno po sebi. Manastir Krupa. Danas, evo, sad je 12.15, došli smo ovdje u ovo predivno mjesto na rijeci Zrmanji. Očito je jedno čudesno mjesto. Zanimljivo mjesto. Ovo je naša crkva Svetog Frane na Velebitu. Sagrađena 1640. je napuštena oko 1690. Dakle, neki 50 godina su fratri ovdje bili. Ova naša crkva nije, ona je de facto crkva za taj granični prelaz koji je... Dalmacije, Stefane, Hrvatske. Da, i taj nekakav prelaz koji je ovdje bio. Ali ovo što sada nas zanima jesu rupe od gelera. Naime, ovo je bila granična bojišnica 90. 95. 91. 95. između Hrvata i Srba. Srbi su sa istoka i ovaj dio ne bilo. Tada su vjerojatno još dodatno stradale sve ove kuće i ona tamo. Iako je obnovljena, već je bura odnijela s onog krova, cigle, cijepove i to bi trebalo obnavljati. Ovo je već srušeno, porušeno, kamen je raznešan. A ovdje se vide, evo ovdje naša ova dva redovnika koji sa ponosom gledaju ovo zdanje koje je zaista jedno predivno zdanje. Veličanstveno, ne predivno. Predivno zdanje, mora se priznati. Sa ovim svojim stupovima, sa svim tim elementima jednog dragulja, vrlo lijepo tesani kamen na zida, vrlo lijepe obrade kamena, baš ono krajnje, vrhunski obrađeno. S ove strane je daleko bolji taj, vidi se daleko bolje šta je ta crkva. Čak je gromobran razveden. Očito da su tu gromovi, dragi gosti. Ja mislim da je to ta dole kuća, jer je nad njom kameni zvonik. Moguće da i ova ovdje raševina, ali nisam siguran, vjerujem da nije ovo,
Evo dolje Obrovac, čuvena Obrovac, pojam promašene politike Jugoslavije, stravično velike su. A ispod nas 200 metara je ulaz u tunel Sveti Rok, mi ih odavde ne vidimo, ali vidimo s ove strane ponovo crkvu, koja gotovo je identično, simetrično građena. Prava simetrija, s obe strane isto. Crkva je nešto baš ono vrhunska gradnja. Tu sad prolazi jedna pjeskovita šljunčana cesta, dobro održavana, tako da se pred problema može ovamo doći. Evo nas na Velebitu, Srbija, na Tulovim gredama. Trulim gredama. Predivan. Pogled. Ono dole je Karin, je li tako? Karin, Novigrad. Da, Karin je ono lijevo, Karinsko more. Karinsko more, ovo je Novigrad. A ovo je Novigrad sklava. Ovo je Novigrad i tamo su na dnu, ona, kako se posjedali. Ovo dole je Glinica Obrovac i sad ovdje su te famozne Tulove grede, mitsko mjesto hrvatske borbe sa srpskim snagama ovdje na ovim planinama Velebita. Dobivena je vjerojatno jedno važni bitaka upravo ovdje na ovoj cesti koja vodi iz unutrašnjosti prema Jadranu. Ispod nas je tunel Sveti Rok. Vjerojatno dole kad bi bušili koji par stotina metara došli bi do tunela. Ovdje je kapelica koja je podignuta kao spomen obilježje hrvatskom vitezu. Kako se zvao? Damir Tomljenović Gavran. Evo ovdje, iz Senjani. Damir Tomljenović Gavran koji je položio život za slobodu, hrvatsku slobodu i samostalnost. Evo tu. Snaga obrane Republike Hrvatske. Evo tu je njegova kapelica, unutra je kip Alojzije Stepinca. Ovaj predivni kraj lik koji čudesno, koji je čudesan u svojoj divljoj ljepoti. Koji zrak? E ovdje je zrak dobar. Ovdje treba provincijal doći na liječenje.